Dvije zagaljene djevice Marije koje najavljuju predstavu o lezbijskom paru bile su uvredljive za kršćanske udruge koje su zatražile ispriku i trenutačno uklanjanje plakata zbog vrijeđanja vjerskih osjećaja, ali i za gradonačelnika Zagreba koji ih je poslušao. Micanje je potaknulo daljnje polemike o cenzuri i slobodi govora te izražavanja u Hrvatskoj. Kulturna je javnost podijeljena. S jedne strane su oni koji govore o slobodi mišljenja, govora i umjetničkog stvaranja, a s druge oni koji plakat za fine mrtve djevojke prozivaju za neukus i osuđuju za provokaciju. Ne, mislim. Smatram da nije bila namjera da se tu vrijeđaju vjernici ili bilo tko, nego jednostavno nečije umjetničko izražavanje. Vrijeđa osjećaj vjernika. Kosi se tradicijama kršćanstva i to, ali mislim sloboda izražaja umjetnika bi mogla biti na drugi način. A ne, mislim da je to provokacija. Ne. Pa mislim da treba razdvojiti religiju i umjetnost. Da, tako da. Mislim da bi trebalo biti, da umjetnici bi se trebali izražavati kako bi htjeli, a ne da ih ograničava religija. Ja mislim da. Ako se nekome s time, ako nekoga uvrijedite s time, onda morate poštovati njegovo mišljenje, pa onda bilo možda bolje da se to ne napravi na javnom mjestu. Nije. Treba u svim sferama umjetnosti i opće života sve dopustiti. Pa čak šta i ove gejevci. Zaključno sa njima, sve treba pustiti. Nikakve zabrane ne smije biti demokratskoj državi. Da. Pa mislim da smo, ili bar nastojimo, postati demokratska država. U tom smislu mislim da se sva prava i svačiji osjećaji trebaju poštivati jednako. Da, ovim su povrijeđeni jer ako se mislilo izaći u susretu gej populaciji, moglo se staviti dvije obične djevojke, žene, nešto, ipak ne Bogorodice. To je više naše obiteljsko mišljenje, zbilja. Ja mislim da je vrlo važno stvarno osjećaj svih ljudi uvažava na taj način, pokušati kad nešto se radi da se za prava jedni ne bi jednostavno vrijeđalo druge ljude i da treba imati tolerantnu jednu mjeru koja ne bi smjela graničiti sa lijepim ukusom. Ništa protiv nikoga, ali za svih.